Evo, za toliko za sada, a vezano baš konkretno za neke detalje ili za vaše upite, državni tajnik za demografiju, dr. Marin Strmota. Hvala ministrice, državni tajniče, izvolite. Dobar dan, lijep pozdrav svima. Da li možda neke upite imamo ili želite da objašnjavamo nešto pojedinačne mjere? Imam ja upite, ako je moguće. Barbara Štrbac, Nova TV. Evo, čini mi se da ste sve ove mjere predstavili pre 3 mjeseca, kad ste se zadnji put sastali u 11. mjesecu. Rekli ste da je ovo novo, mi smo zapravo sve čuli, ako se ne varam. Točno. Slažem se s vama i ovo je jedan veliki folklor. Nakon godinu i 4 mjeseca u vladi, kao demograf, mladi čovjek, smatram da ovo nije dovoljno ozbiljno. I današnjim danom ja podnosim ostavku na svoje mjesto državnog tajnika, jer država izumire. Imamo najgoru stanje u Hrvatskoj od kad postoji država i pričati ovako neozbiljno o ovome. Ja kao čovjek mladi, kao čovjek Republike Hrvatske, građanin, otac 2 djece, nezaposlene supruge, nezaposlenih roditelja, ne vjerujem da će se išta riješiti ovakvim pristupom. Hvala vam lijepo. Pa naravno da nisam znala, evo to je jedno možda i nestrpljenje jednog mladog čovjeka, jednog znanstvenika. Statistički podaci nisu povoljni, međutim ono što svi ističemo, ova nepovoljna kretanja nisu nastala niti za vrijeme ove vlade. Međutim, zaista je pritisak u javnosti i želja je da se učini više pred svima nama.